Nedelja, 3 sata, posle podne. Sunčano i toplo, za ovo doba godine. Gdje poći, šta raditi. Stavio sam ženu na posao i sjetio se jednog lijepog mjesta u dvorištu. Nedaleko od Podgorice. Interesantno, dolje kad sam došao, isti mještani kažu: evo vidite ovaj Englez, sigurno da nije čuo preko vodiča, ne bi znao za ovo mjesto. Objašnjava svojim prijateljima. Mislim se kakvi Englez. Sat vremena te avanture, toga posle podne je bilo sasvim dovoljno da cijeli dan upotpunim. Prelijepe krvine do toga mjesta, iako uske, činili su dan savršenim. U glavi mi je svih ovih dana iskoristio ove lijepe dane za vožnju motora, kao da su mi posljednje. U ostatku ideja sam više prestao da snimam jednodnevne avanture po Crnoj Gori i da iste objavljujem na YouTube. Film je moja nova ideja. Iako istine vjerujem da će biti pogledat u dovoljnoj mjeri i da će zaokupiti ničiju pažnju, znam da će zaokupiti moju i da će mi biti interesantan u nekim poznijim godinama ukoliko iste i doživim. Vožnja motora je sama po sebi opasnost, ali nikad to na taj način nisam gledao. Motore sam od uvijek, pa i sad gledao kao jednu terapiju. Terapija je možda najbolja riječ.